Kako će biti političke posljedice po građanima koji se odavljaju? Pa, recimo da ja baš nisam u detaljima, iako me kao građanku Republike Hrvatske zabrinjava da moramo čitati i zapravo djelovati u ovakvim slučajima. Ali ja sam sigurna da će se sve to istražiti i da će javnost biti o tome informirana. Kako, osobno ne znam detalje. Kako se vi s vozačom funkcionirate, komunicirate? Pa dobro. Koliko ima tamo? Znači, baš ono koji voze ministricu su dva, jer se oni mijenjaju. Jedan drugi. Dakle, to je što se tiče našeg ministarstva. A naravno još postoje vozači koji, ne znam, zapoštuju neke druge stvari, ali tu oni zapravo snimaju, nisam toliko. Ministarstvo prijave oko debitnih škola u Zagrebu i drugim gradovima i što ministarstvo po tom pitanju može učiniti? Pa gledajte, moramo prije svega znati ko je nadležan za zapravo obnove škola, to su osnivači. Oni dobivaju i decentralizirana sredstva i u tom smislu je važno da osnivači o školama brinu. Međutim, mi smo isto tako svjesni da postoje slučajevi gdje je sigurnost učenika i učitelja ugrožena i zbog toga smo i izmijenili Zakon o odgoju i obrazovanju. U sredinu srpnja postavljena je zakonska mogućnost da može se i sredstvima državnog proračuna, ako je to baš nužno, intervenirati. I mi u ovom trenutku imamo 4 ili 5 zahtjeva da interveniramo kao država, da zajedno s lokalnom upravom obnovimo ili izgradimo novu školu. Dobar primjer je, znači, ova dokumentacija koja se sada radi za Nikolu Andrića u Vukovaru i jednako tako za Miholjac i još nekoliko škola. Zašto je u nekim školama vjeronauk prihvatljiv i nije višak, a višak su ni manje ni više nego biologija i povijest? Gledajte, ja mislim da to nije tako, zato jer pitanje vjeronauka uopće nije rješavano ni u kom kontekstu sada. Vjeronauk je svuda izborni predmet. U srednjim školama je to vjeronauk ili etika. A što se tiče ovog pitanja oko dualnog programa, znači dualni program znači doslovno da učenici pola svog vremena, primjerice ako žele biti dimnjačari, provedu kod poslodavca. A onaj drugu polovicu u školi s naznakom, i to je tako propisano, da samo 20% su opće obrazovni predmeti. U tih 20% vam ulaze matematika, strani jezik, matematika vrlo malo, 1 sat tjedno, strani jezik i nešto malo informatike, to je sve. A sve drugo je izborno ili fakultativno, znači nije ni na koji način nešto izbacivano, radi se samo o dualnim trogodišnjim programima, konkretno to su kozmetičar, prodavač, dimnjačar i staklar. Hoće li učenici biti zakinuti u pojedinim strukovnim školama zbog smanjivanja satnice i hoće li to dovesti do otkaza učiteljima? Pa prije svega učenici neće biti zakinuti. Učenici su sada zakinuti kada rade opće obrazovne predmete umjesto da rade struku, pa kad završe kao staklar ili dimnjačari, onda nisu osposobljeni za taj posao. Radi se o strukovnim zanimanjima koje svuda u svijetu, pogledajte program u Njemačkoj, su koncentrirani na to da imaju one temeljne opće obrazovne, sve drugo je struka i rad kod poslodavca. Ministrice, skoro će mjesec dana od početka vaše mini reforme, možemo na prste jedne ruke izbrojati zapravo škole koje imaju apsolutno sve što im treba. Nije li zapravo ipak to veliki fijasko, a najavili ste tu veliku reformu? To je velika reforma, prije svega zbog toga jer smo potpuno promijenili način rada u školama, educirali samo učitelje. Samo par škola ima svoje uvjete. Dakle, to je vaše tumačenje, ali zapravo se radi o tome da škole imaju one nužne uvjete. A nužni uvjeti znači osposobljeni učitelj, promijenjeni način rada, novi udžbenici koji imaju potpuno drugi koncept, puno više sadržaja koji potiču na kritičko razmišljanje i na rješavanje problema. A što se tiče opreme, oprema stiže u onim školama, dakle mi smo svim školama poslali novce za tablete još prije godišnjih odmora i to sad ovisi o tome kakve je ko ugovore od ravnatelja sklopio s dobavljačem. Evo, kako će to biti kompletirano? To sigurno, koliko ja znam, ovaj veliki dobavljač u kojem ovisi dobar dio škola bi trebao krajem ovoga tjedna, znači valjda sutra, krenuti s isporukom preostalih tableta, ali kao što sam rekla, nije to bit reforme. Nije bit reforme tabletnik i bit reforme potpuna promjena načina rada u školama. Ali danas na sjednici imam druge teme. Recimo, programski ugovori za visoko učilište. Evo, hvala.